Laudato televizija ostvarila je suradnju s Fakultetom elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Dogovorena je dugoročna suradnja na istraživačkim, razvojnim i obrazovnim projektima iz područja djelatnosti FERA i LTV-a. Tim povodom u dekanatu Fakulteta elektrotehnike i računarstva svečano su potpisali sporazum o suradnji direktorica Ksenija Abramović i dekan Mislav Grgić. Suradnja će se ostvarivati na različitim područjima od zajedničkog interesa Laudato televizije i Fakulteta elektrotehnike i računarstva. Neki od njih su organiziranje i održavanje znanstvenih i stručnih skupova, organiziranje i provođenje stručne prakse studenata, te provođenje svih oblika znanstvenog i stručnog usavršavanja. Za koordinaciju i razvoj dugoročne suradnje u ime FERA zadužena je izvanredna profesorica Željka Car.